Croatian Perspective provides television programs that encourage, edify, educate, and inform. U odnosu na saradnju između domovinske Hrvatske i iseljene Hrvatske prije Domovinskog rata mogu reći i primijetiti da već sam ovdje i živim u Čikagu od 1980. godine i mogu primijetiti da saradnja prije Domovinskog rata je bila vrlo hladna, bila je vrlo štura jer je iseljena Hrvatska bila smatrana kao ustaška, kao ekstremna emigracija i bili smo smatrani jednostavno kao jedan outcast, kako ovdje kažu, znači odbačeni sloj hrvatskog naroda. Međutim, iza toga, iza Domovinskog rata, saradnja je pomalo počela da se povezuje, pogotovo na humanitarnom nivou, kada su mnoge humanitarne organizacije iz iseljene Hrvatske, pogotovo iz Sjedinjenih Američkih Država, slale mnoge kontejnere i pomoć u domovinsku Hrvatsku i tako se malo pomalo su se uspostavili odnosi. Međutim, na informativnom polju smo jako zakazali. Nije se dovoljno obratilo na tu razmjenu informacija. Tek u zadnje vrijeme je Hrvatska satelitska televizija malo popravila to stanje, gdje su više iznose nama informacije u vezi na domovinskoj Hrvatskoj. Međutim, to nije i uzajamni odnos. To znači, ne iznosi se dovoljno informacije Hrvatima u domovini što rade Hrvati u iseljeništvu. I ja mislim da je to vrlo važno da Hrvati u domovini znaju koliko mi stvarno volimo tu zemlju, koliko volimo taj narod i koliko smo pomagali i još uvijek stvarno imamo tu ljubav i želju da bi se vratili u svoju domovinu, u prvu domovinu Hrvatsku i da nama to uvijek bolna točka ostala. Međutim, to Hrvati u prvoj domovini Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini to ne primjećuju niti znaju za tu našu bol, za te naše želje i osjećaje da smo uvijek u stvari do smrti ćemo ostati željni te naše prve domovine. Tako da smatram stvarno da je potrebno da više informacije ide u tim kanalima prema našoj prvoj domovini. Što je nama sada činiti da se nezdravi i veoma, veoma loši odnosi između domovinske i iseljene Hrvatske poboljšaju? Pa ja mislim da kao prvo trebamo, ovo je prvi stepen što smo iznijeli, znači naše želje i stremljenja na YouTube, na internet, jer internet je danas jedno sredstvo kojim dostupno je skoro u svakoj kući u Americi, svugdje po svijetu, pa i u Hrvatskoj. Znači ta informacija, odnosno ta naša želja ili ta naša potražnja što mi želimo će biti izložena čitavom svijetu na gledanje i znati će što mi u stvari želimo od naše domovine Hrvatske i naših Hrvata u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, a i možemo uspostaviti takav kontakt između. Znači, stvarnost je da bi mi željeli da više budemo, da naš život ovdje u iseljeništvu bude više izložen u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, mislim dostupan Hrvatima u tim domovinama, a isto tako mi bismo željeli iz toga razloga da obaviještenost postoji što se dešava u zajednicama u iseljeništvu. Recimo, vrlo interesantno u posljednje vrijeme je Slika Hrvatske iznosila neke takve reportaže kao Goran Milić koji ide po čitavom svijetu, manje više, ali najprije po hrvatskim zajednicama i vrlo je bilo interesantno posmatrati kako Hrvati žive, na koji način, kako su se snašli, koji je sastav tih Hrvata u tim zajednicama i to mi je bilo jedna od najinteresantnijih televizijskih serija, mogu vam reći. Ali mi bismo željeli iz razloga isto tako u iseljeništvu, pogotovo recimo na tlu Amerike i Kanade,
da znamo šta se dešava u tim hrvatskim zajednicama. Jer isto tako i ovdje nije takva povezanost, nije takva dostupnost informacija. Nažalost, mislim, imamo hrvatske centre u mnogim većim gradovima Sjedinjenih Američkih Država i Kanade, ali nekako je ta veza zakazala. A medija, pogotovo televizija, zatim internet je jedan od načina kako možemo uspostaviti tu vezu. Ja mislim da imamo načina i to vrlo jednostavnog i laganog načina, samo treba neko pokrenuti. I ja vama salutiram kao jednom, mislim, dugogodišnjem radniku, producentu ovdje u iseljeništvu, koji radite u vašoj medijskoj kući, imate jako kvalitetan mislim, taj spektrum programa još od početka Domovinskog rata, gdje ste pogotovo slijedili naše pokrete u emigraciji, u iseljeništvu, naše aktivnosti da smo pomagali našu domovinu i slali smo razne kontejnere, humanitarnu pomoć, radili smo na lobiranju i imate vrlo jedan kvalitetan izbor tih programa i takve programe treba iskoristiti, iznijeti ih i kažem i zbog obaviještenosti nas Hrvata na tlu Amerike i Kanade, a ne samo u čitavom svijetu. Ja sam vrlo zainteresirana da vidim šta se dešava na primjer u zajednicama u Australiji, što je za nas ovdje vrlo egzotično, mislim, u njihovim krajima vidjeti tamo kangarus i takve egzotične životinje, ali interesantno je vidjeti gdje Hrvati žive i kako su se snašli i kakav način života vode. Prema tome, to je ono što bi... Mirjana, mi sami mi znamo koliko smo napravili. Mi znamo kolika naša ljubav bila u svemu tome. Specijalno tijekom Domovinskog rata i do danas. Nešto je stalo, sve to stalo, poslije Domovinskog rata nešto je to stalo. Mnoge udruge su ugasnule. CIA, Croatian American Association, lobistička udruga, vrlo uspješna udruga koja je bila 15 godina lobirala, ne postoji više. Ugasila se. Mnoge druge. Znači, naši ljudi jednostavno okrenuli su se sebi, unutra sebi i svojim vlastitim interesima. Da. A ostale su ovo po strani. To je otprilike kao što kad rodi bebu, kad imamo bebu i sad mi tu bebu trebamo postaviti na nogu, jel tako? A nekad dođe do jedno 12 godina, ti jednostavno ostaviti. Da. I tako. Tako je otprilike sa našom situacijom ovdje, sa nama. Nije to sve tako sjajno kako se misli. Da. I mi imamo svojih grešaka. I grešaka i problema. Jedan od možda najvećih razloga što se to sve pomalo gasi je što ta prva generacija Hrvata koji su došli malo prije Domovinskog rata, onih 60. i 70. godina, što su sad već na tom jednom, što se kaže, zalasku života. Neću reći da su svi tako stari, ali jednostavno iđu u neku mirovinu, žele malo da se posvete svome životu, svojim obiteljima i da malo, mislim, žive život na neki način staloženiji, ali nažalost to gasi našu hrvatsku zajednicu, jer ako podmladak se ne vraća u nju, ako podmladak ne nastavlja te organizacije, one će se ugasiti i nećemo možda danas sutra imati tu hrvatsku zajednicu. To je moja bojazan. Znači, mi moramo nastaviti djelovati i evo, zbog toga smo se ovdje večeras sastali u Hrvatskom kulturnom centru, da imali smo izbornu sjednicu i birao se novi odbor. Hrvatski kulturni centar je jedna kulturna organizacija gdje je njena prvi mandat je da širi kulturu, da širi svijest o hrvatskoj baštini među Amerikancima i da čuva našu tu hrvatsku svijest ovdje među našim podmlatkom. I zato, mislim, vrijednost je toga da mi nastavimo djelovati u ovakvim zajednicama. A i nešto nas još uvijek veže, nas pogotovo iseljenike koji smo došli tu, koji smo emigrirali, nas nešto veže, a to je ta ljubav prema domovini Hrvatskoj i zbog toga se držimo na okupu. A nadam se da ćemo to prenijeti na našu djecu, a ja sam imala primjera i susrela sam i ovdje baš u Čikagu i u čikaškoj zajednici primjera Hrvata druge i treće generacije koji su jako žarko radili na pomoći Hrvatskoj humanitarnoj, na političkoj pomoći. Mislim, to je nešto nevjerojatno. Znači, vrlo je važno ono što smo mi usadili u našu djecu i nadamo se da će on to nastaviti, da ipak to neće zamrijeti. Prema tome, ja sam optimistična.